pijani Kalmeta, u 4 sata ujutro, slupa u auto, tu neki privatni zid i tako dalje. Politika je takav biznis, čak i jedan portal, to nije novinarstvo. To je jedna mala manjina. Kriminalni ekstrem, ja bi tako nazvao, to je nasilje jedno. Jednostavno još ništa. Evo, dragi prijatelji, poštovanje i dobrodošli u još jedan podcast Zadar Njuza i moj osobni podcast. Shodno najavi koju sam danas imao na svojoj Facebook stranici, a vidim da ju je pročitalo dosta ljudi, to je najava koja je bila i objavljena i u WhatsApp i Telegram grupi. Odlučio sam s vama podijeliti informacije koje sam prikupio u posljednjih 10 dana. Dakle, nakon što sam na Zadar Newsu objavio interne poruke iz kojih je razvidno da je Mario Pešut, koji je s Božidarom Kalmetom u kumskim odnosima, u WhatsApp grupi županijskog odbora HDZ-a napisao poruku: dragi Hrvati i ostali, jebo vas M.P. Thompson u guzu, točka u guzu, s tim da je ovo Thompson krivo i nepismeno napisano. Dakle, nakon što sam ovu prepisku koju mi netko dostavio iz grupe županijskog odbora HDZ-a 2021-2025, nakon što sam to objavio, Božidar Kalmeta jako se uznemirio i do dana današnjeg nije uspio doznati tko mi je poslao ove poruke i još uvijek pokušava. Naravno, nikad neće doći do mog izvora, jer izvore svojih informacija ne odajem. Članak 30 Zakona o medijima čak kaže da ni na sudu, ni na državnom odvjetništvu novinar nije dužan davati izvor svojih informacija. Tako je revni Kalmeta, kao što sam danas, evo možete vidjeti, ovdje je objava na mom Facebooku, dakle, objavio sam. Kalmeta je svog vjernog tajnika i dugogodišnjeg tajnika, koji mu je tajnik već pa skoro više od 10 godina, Antu Babića, ovoga ovdje na fotografiji, rumenka koji voli papati puno sira, a kako dolazi do sira mogao bi objasniti nekim institucijama, vjerujem da bi oni bili zainteresirani za to, pošto je Babić zamjenik gradonačelnika, saborski zastupnik, pa bi bilo zanimljivo vidjeti kako on i Robertino Duela dolaze do ulja, do sireva i sličnih delikatesa i ostalih proizvoda. No, vraćamo se na ovo bitno. Kalmeta je angažirao Babića. Babić se po žegi sastajao sa nekoliko HDZ-ovaca, članova županijskog odbora Zadarskog HDZ-a, i pitao ih: nu, jeste li vi Bajlu poslali ove poruke? I onda je dobio odgovor: naravno, nismo. Isto tako, nakon što je dobio negativne odgovore, Babiću se neki nisu htjeli ni javiti, kao ni Kalmeti. Dakle, u toj strukturi HDZ-ovoj u županijskom odboru, do nedavno je to bila jedna unisona priča, jedan, tako rekli bi, ko jedan zbor, savršeno svi pjevaju u isti rog, međutim to više nije tako. Gotovo pa, skoro pa pola, pa možda i više od pola županijskog odbora HDZ-a sada, danas, u 2024. godini, nema dobro mišljenje o Božidaru Kalmeti. Dakle, nakon što Babić nije uspio doći do toga tko je meni dostavio te poruke, jer ja u realnom vremenu i ovog trenutka sada, recimo, mogu doznati što se u tim WhatsApp komunikacijama događa, a rečeno mi je da će se uskoro još neke poruke meni dostaviti koje su isto tako inkriminirajućeg sadržaja. Ne znam konkretno o čemu se radi, ali ukoliko su takve poruke i ukoliko su od javnog interesa, ukoliko je interes javnosti prisutan, bit će objavljene. Dakle, među ljudima s kojima sam ja proteklih nekoliko dana, zadnjih 8, 9, 10 dana razgovarao, kažem, morao sam se sastajati s njima po razno raznim selima, razno raznim livadama i slično. Ljudi se još uvijek boje naći i izaći sa svojim imenom i prezimenom. Znaš, ja sam tu na toj funkciji, znaš, ja sam tu na toj, ali reći ću ti tako kako stvari stoje. Ok, ja pristajem na to da mi neko bude izvor, ukoliko će biti taj izvor vjerodostojan i ukoliko će taj izvor informacija potvrditi još minimalno 2 druge osobe, što su u ovom slučaju
ispostavilo i točnim. Dakle, među ljudima s kojima sam razgovarao, ti ljudi definitivno smatraju da je Kalmeta došao u jednu fazu narcisoidnosti u kojoj gubi apsolutno tlo pod nogama. Znači, on apsolutno više ne vlada materijom, ne vlada situacijom, koristi Antu Babića, koristi Darija Vrsaljka i još nekolicinu ljudi koji su mu ostali vjerni, koristi ih za svoje osobne obračune, koristi ih za svoje rješavanje nekakvih materijalnih i ostalih stvari. Lani smo Domagoj Margetića istraživali kako su prenamjenjivane određene parcele koje su rasle sa 70 eura na 700 eura vrijednosti. Evo sad vidimo tu niču zgrade, niču neboderi. Kalmeta i dalje gramzivo ne odustaje od toga da kontrolira situacijom, a situacija mu lagano izmiče kontroli. Ljudi se od njega lagano izmiču, odmiču, neki mu se više ne javljaju na telefon. Koliko znam, neki iz južnih krajeva tamo dolje prema Biogradu su ga čak i blokirali na mobitel. Neki su mu i majku psovali nakon što ih je zvao sa tuđih mobitela jer mu se nisu javljali sa njegovog broja. Tako da je Kalmeta u jednoj jako lošoj i nezavidnoj situaciji unutar svog HDZ-a. S druge strane, ima Zadar News, ima mediji koji uz nekoliko pojedinaca, nekih bivših županijskih vijećnika, nekih aktualnih, konkretno Branko Katić, bivši, konkretno Marko Pupić Bakrač, aktualni županijski vijećnik, napadaju oštro, istinito i pucaju direktno u glavu. Doći do Marka Pupića Bakrača jer se dogodila jedna nakaradna i bolesna situacija vezano za njegov slučaj. Dakle, da se vratim još na ovaj bitan dio. Dakle, nakon što je Kalmeta shvatio da veliki dio članstva više ne odgovara na njegove pozive, zahtjeve, ne uvažava njegove naredbe, nisu to čak ni molbe bile, to su bile naredbe, izričite naredbe. Dakle, čovjek jednostavno nije shvatio da je očito došlo vrijeme da se i politički umirovi, kao što se umirovio kao osoba koja je imala neki radni staž, pa je otišla u radnu mirovinu. Dakle, rekao sam što se događalo nakon što je objavljen ovaj prepiska poruka Marija Pešuta. Prema informacijama koje ja imam i koje su mi potvrđene, dakle, nakon što je objavljena poruka Marija Pešuta, nakon što ga je kasnije Ante Babić izbacio iz te WhatsApp grupe gdje je vrijeđao ljude, Kalmeta je iste večeri nazvao i samog Pešuta, ali mu se on nije javljao na telefon. Vjerojatno je u trijeznom stanju, kakvom ste ga imali prilike i čuti za vrijeme podcasta kojeg smo objavili. Vjerojatno je zaspao u takvom stanju. Tek sutra mu se ujutro javio Pešut. Kalmeta je, nakon što su se vidjeli i čuli, na njega vrištao. Nakon toga uslijedio je sastanak pod navodnike kriznog štaba u Medulićevoj 2. U prostorijama HDZ-a bili su Božidar Kalmeta, Ante Babić, Dario Vrsaljko i Ante Ćurković. Od Babića je tada, rekao sam, Kalmeta zatražio da unutar 24 sata dozna tko je Zadar News, odnosno meni, dostavio poruke. Babić mu je rekao da će dati sve od sebe da dođe do informacija tko mi je to dostavio, a on mu je rekao: nećeš dati sve od sebe, bog te je, nego ćeš doznati tko je to Bajlu poslao. Ako Bajlo ima ove poruke, ima i ostale. I onda im je rekao, otvoreno im je rekao: ma vi ste svi hrpa degenerika, bog vas je, tako glupe. Eto ga, tako dakle Kalmeta postupa prema svojim vjernim poslušnim psima. Dakle, jednostavno situacija je takva da Kalmeta opet objašnjava da se treba doći do toga tko je meni dostavio poruke, međutim, jedino Babić klima glavom, piše u nekakav rokovnik nešto gdje bi on mogao nešto izviditi tko bi, što bi, kako bi, pa su zvali nekakve ljude kasnije, kao što sam rekao, i naravno nisu uspjeli doći do tih podataka. Još jedan HDZ-ovac s kojim sam se sastao i s kojim sam imao prilike pričati, kazao mi je ovako, ovdje sam zabilješku napisao: Kalmeta je prije više od 20 godina trebao završiti u zatvoru, on je lopov i kleptoman,
On zapravo svo ovo vrijeme kupuje slobodu, zna se i kako, kod koga i s čim. Pitao sam te podatke, ta osoba me uputila na jednog, rekao je, vremešnog bodula i na ostale pod navodnike HDZ-ovce, odnosno bivše članove partije, gdje i sam Kalmeta pripadao kao član komunističke partije. Vidjeli ste kako je pjevao Titovoj štafeti mladosti. Dakle, ovaj čovjek je nastavio, strašno je da nakon niza vrlo temeljitih kaznenih prijava koje je podnio sindikalist Mijat Stanić protiv Kalmete, on nikada nije odgovarao, ni on, ni njegova lijeva i desna ruka Zdravko Livaković. Ovo za što im se sada sudi je kikiriki. Bez Kalmete ni danas nije moguće gotovo pa ništa napraviti u ovoj županiji. Njega se sve pita i on odlučio od 95% stvari. Ako ne on, onda njegovi ljudi, znači on opet. Ovo što ste objavljivali o državnom odvjetništvu koje on kontrolira, kao i dijelu policije, to je sve točno, ali je, vjerujte, još i gore. Ide njemu u prilog. Koliko se namažnjavalo, on ni sam vjerojatno ne zna, jer misli da je sve moguće. Nije shvatio da je vrijeme za političku mirovinu, rekao nam je jedan od Kalmetinih bivših, pa mogu ja reći bivših prijatelja, naš sugovornik, član županijskog odbora HDZ-a, kao i ova gori osoba koja mi je isto to pričala. Još jedan Kalmetin suradnik kaže da mu je jako zasmetala objava serijala o Franci u Miki. Nakon što je, to smo objavili, Kalmeta uhvaćen u laži povodom davanja lažnog iskaza policiji, kako su se s Mikom ne susreće i ne planira moje batinanje. A demantirao ga je sam Mika čak u dva policijska iskaza, gdje je rekao da se u restoranu Skoblar našao s njim marendao i popio kavu, a drugi put je kaže da su i večerali. Onda kaže ovako, da mu je zasmetalo to što je objavljeno o baroknom stanu i japanskoj kuhinji. Dakle, to je ona audio snimka gdje Franci Mika priznaje da je otišao, evo to je ovaj ovdje, članak audio snimka, osuđivani kriminalac Franci Mika, Božidar Kalmeta mi je friend, on i žena su pravi domaćini, uvijek mi ponude jesti i piti, imaju barokni stan u Arbanasima i japansku kuhinju, svašta sam odrađivao za Kalmetu dok je bio ministar. To se može čuti na audio snimci koji smo objavili, imate na Zadar Newsu pa je možete, dakle, poslušati. Kalmetu je jako zasmetala ta situacija sa Mikom, jer je uhvaćen u davanju lažnog iskaza policiji, a Mika je snimljen na sate i sate i sate i sate materijala, jer je nekome lajao i pričao i prepričavao stvari, prepričavao je neke stvari koje Kalmeti apsolutno ne idu u prilog i koje će Zadar News s vremenom objavljivati i dalje. Dakle, ovdje imamo dalje iskaz. Pupe Kalapač, odnosno Damir Kalapač, koji je vozač Božidara Kalmete, a to ćete čuti u snimkama koje ćemo u narednim danima, tjednima, mjesecima, kad već budemo objavljivali. Čućete kako Mika objašnjava da je Kalapač dolazio po njega autom, da je on Kalmetin vozač, dok je bio ministar, da su odrađivali poslove, čućete koje, kakve, na koje načine. Dakle, Pupe Kalapač dobio je poziv 5 minuta nakon što ste objavili snimku na kojoj se čuje Franci Mika koji opisuje interijer Kalmetinog stana u Arbanasima. Od njega je, koliko znam, tražio da mu dovede Miku jedan stan na Bilom Brigu. Inače, radi se, koliko ja znam, o socijalnom stanu na Bilom Brigu u kojemu niko trenutno ne živi. Ako je ta informacija točna, a vjerujem da je, pošto Kalapač nije mogao tu večer dobiti Miku na telefon, dobio ga ujutro pa se našli i otišli na dogovorenu lokaciju na Bilom Brigu. Tamo je kasnije došao i Kalmeta sa svojim sinom Antom. Ante, vidjeli smo i ranije, bio na onom sastanku kad se psovalo Boga i vikalo na Antu Babića da izvoli doznati tko je meni i Zadar Newsu dostavio Pešutove bolesne poruke. Dakle, lagano se Ante uvodi u tatinu priču. Kaže opet ovdje, bilo je psovanja Boga i vikanja jer Mika nije znao objasniti otkud, dakle, meni audio snimke kaže da je sastanak trajao svega 5 minuta i da su se oni nakon toga razišli. Ovdje ću prepričati još jedan susret s jednim članom županijskog odbora Zadarskog HDZ-a. On mi je opisao situaciju u kojoj se Božidar Kalmeta sastaje u Zemuniku Donjem u kući izvjesnog Krnčevića
koji je direktor nasada, mislim da se zove samo čas. Eto, čovjeku ne znam ime, nek se Josip Krnčević. Dakle, ova osoba mi je opisala da se Kalmeta više ne sastaje po konobama kod izvjesnog Marušića u Zemuniku Donjem, nego da se sastaje sad kod gospodina Josipa Krnčevića, koji je sa sinom Ante Kalmete u kumskim odnosima. To tako ide. Prvo se zbližiš malo kumstvo, malo ovo ono, pa te onda imenuju za direktora nasada. Uglavnom, na tim sastancima, koliko znam, također se planiralo odrađivati razne stvari. Koliko sam informiran, ogroman broj tih sastanaka snimljen je i ukoliko bi netko od organa reda, ako bi se htio baviti s time, došao do tih snimaka, mnogi od onih koji su tamo sudjelovali u tim pregovorima, dogovorima, razgovorima, vjerojatno bi završili minimalno na ispitivanju, a upitno je što bi se dalje događalo s njima. Tako da, eto, to je to vezano za županijski HDZ, za velikog vožda, za samoprozvanog Gorda Hrastoga, dakle, Gordi Hrast Božidar Kalmeta, lagano gubi na težini, lagano gubi na popularnosti unutar svoje stranke, sve više ljudi prilazi Zadar Newsu i meni, sve više ljudi nam daje i audio snimke, daje nam poruke, u realnom vremenu smo u stanju ući u kompletnu cijelu WhatsApp komunikaciju županijskog odbora. Kalmeta više ne zna kome uopće vjerovati, kome ne vjerovati, doveden je jednostavno pred zid, jedini tko mu je ostao vjeran su određeni kadrovi u policiji, ostala mu je vjerna i izvjesna, neizvjesna, nego općinska državna odvjetnica Darija Buškulić-Padovan. Pogledajte samo tu facu, pogledajte samo taj obraz, obraz kao John, rekli bi neki, s obzirom na njen rad. Ne kritiziram ovdje njen fizički izgled, o kojemu također imam svoje mišljenje. Ono što sam sačuvao za kraj ovog podcasta je jadna, tužna i nevjerojatna informacija. Dakle, Darija Buškulić-Padovan, osoba je koja je podigla optužnicu protiv mene i Domagoja Margetića, kao što znate, na temelju nepostojećih dokaza. Mobitel koji mi je ukraden prije više od godinu dana ukrala je ona zajedno sa Brankom Rukavinom, napismeno glupom šakom jada, kako je naziva bivši županijski vijećnik Branko Katić. Optužnica koja je bazirana na izmišljotinama i lažima već stoji skoro godinu dana na Općinskom sudu u Zadru, nikako da počne suđenje, a Domago i ja jedva čekamo to suđenje. Međutim, eto, pošto znaju da nemaju ništa, vjerojatno to i odgađaju. Ono što sam htio pokazati za kraj je jedna jako tužna i notorna činjenica, a to je da je Marko Pupić Bakrač dobio optužnicu koju potpisuje Darija Buškulić-Padovan. Da, čuli ste to dobro. Mislim da mu je ovo peta općinskog državnog odvjetništva, sve ih je na sudu pobijedio. Dakle, Marko Pupić Bakrač optužen je da je snimio Igora Musapa i taj audio snimak objavio na internet. Na internetu. Međutim, općinsko državno odvjetništvo dobilo je packu općinskog suda u Zadru koje je dalo sudu, koje je dalo općinskom državnom odvjetništvu u Zadru 3 mjeseca da utvrdi ko je snimio taj razgovor, tko ga je snimio, s kojim uređajem i na koji način je to sve odrađeno. Pošto u 3 mjeseca nisu to uspjeli napraviti ekipa iz općinskog državnog odvjetništva na čelu sa Šeksovom ljubimicom koja više eto ne odlazi u Petrčane na koljenima Vladimiru Šeksu nakon što je Zadar News razotkrio da se tamo odigravaju vrlo morbidne i bolesne stvari, razno razni ljudi na koljenima, s bičevima u rukama, razno razni ožiljci na preponama, pa onda drugi članovi obitelji daju svoju zdravstvenu iskaznicu da ne bi ostalo zabilježeno da je član obitelji otišao na hitni prijem sa teškim opeklinama. Dakle, ova osoba potpisala je Marku Pupiću Bakraću unatoč tome optužnicu, unatoč tome što je sud već jednom rekao da optužnica ne može biti potvrđena bez da se utvrde činjenice. Međutim, likuše poput Darije Buškulić-Padovan, mezimice i ljubimice Božidara Kalmete i Vladimira Šeksa, to ne zanima i one rade po svome.
Optužnica je podignuta protiv Marka Pupića Bakrača već drugi put. Ne znam je li ju sud potvrdio, ako je, to je onda još veća sramota. Kao i u slučaju kada sam prijavio Francija, Miku i Božidara Kalmetu za to da planiraju moj napad, iznio sam bitne informacije. Čovjek na fotografiji kojega vidite, bivši ragbijaš Marin Labrović, priučeni policajac, on je završio istragu tako što je samo ispitao Francija Miku i na majke mi mu rekao da se s Kalmetom nije dopisivao. Dakle, oni imaju svoje ljude u policiji, u državnom odvjetništvu i jednostavno na takav način pokušavaju ušutkati svakog onoga tko ima što za reći. Dakle, Labrović je išao završiti istragu tako što je ispitao jednog od dva osumnjičena, Kerol Sabrić Radman, iz prva zamjenica općinske državne odvjetnice, tu je moju prijavu odbacila, ali ni ona, ni Labrović nisu, unatoč mom zahtijevanju, zatražili od nadležnog suda da im da ovlaštenje da se naprave izlisti telefonskih poziva, SMS poruka, pa bi se vidjelo s kim je Mika i kako komunicirao. Pa kad oni tako neće, eto ja ću onda objavljivati audio snimke Mikine, u kojima ste već imali prilike čuti kako izgleda Kalmetin stan izunutra, a Kalmeta kaže da se čovjekom ne nalazi. Završit ću ovaj večerašnji podcast i pozvati ljude u općinskom državnom odvjetništvu, na općinskom sudu u Zadru, u policiji Zadarskoj, da ne podliježu pritiscima Kalmetinog zločinačkog klana, da rade svoj posao kako treba. Ja uvijek vjerujem da bar pola ljudi u policiji i u pravosuđu radi pošteno. Za ove druge, eto, nekim bude kako žele, ali ljudi, nemojte pakirati. Sve vam na kraju izađe na nos. Još jednom pozivam vas sve, dragi prijatelji, ukoliko ste na YouTube-u, ukucajte u tražilicu Zadar News, kliknite subscribe i ono malo zvonce pored njega kako bi vam notifikacije stizale na vrijeme. Ako ste na Facebooku, zapratite Hrvoje Bajlo stranicu Zadar News. Pratite nas, izrazit će još zanimljivog sadržaja kod nas. I evo, završavam večerašnji podcast sa svojom starom uzrečicom, svim ljudima dobre volje, pozdrav i sve najbolje.